Ovo je baš onako, baš
Jedne nie bilo, zakon bio. Uz zaključak da je potrebno što prije zaklopiti tu ružnu stranicu naše nedavne prošlosti, dušu te i utješiti srce onih koji su zlom izravno pogođeni. Nama je u Vukovaru potrebna moćna riječ, podsjetio bi nas Tim Ujević. Glas neba, da, govori duh. Jesu li u prvom čitanju iz knjige Tužaljki obznanjen nam je pružite mu ruku i se ne odriče. Usmjerite doživjeli ih oslobođene od mraka mržnje koja ih želi potisnuti u zaborav. Što još želi vas? to plemenito djelo